U koncertu dvorane Vatroslava Lisinskog. Dobrodošli svi dragi prijatelji glazbe, dvorane Lisinski i naravno oni koji će to tek postati. Još jedno veliko predstavljanje neprocjenjivih doživlja koja može ponuditi jedino i samo u takvoj kvaliteti, takvom opsegu dvorana Lisinski. Skladateljici koja je doista zadužila ovu zemlju, koja će se dijela ne svjeraju samo u Hrvatskoj, nego ponekad mi se čini čak i više izvan Hrvatske. Tu nepravdu ćemo naravno pokušati ispravljati i to je nešto što tu vrstu nepravde moramo ne samo na imenu Dore Pejačević, nego na imenima mnogih drugih hrvatskih skladatelja ispravljati i što više stavljati hrvatskih skladatelja u naše repertoare. Nekad mi inače samo da vas podsjetim, sa svakim inozemnim orkestrom razgovaramo o mogućnosti da uz redovni program, oni su svi kao saznate na turnejama i dolaze sa uvježbanim repertoarom, da barem kao bis odsviraju nešto od hrvatskih djela, ponekad nam uspije, ponekad ne uspije. I velikim koracima naprijed, ponosni smo na ono što smo postigli, idemo krupnim, ponosnim koracima naprijed i ponosan sam što u svom svemu nismo sudjelovali sami, nego smo imali veliku pomoć ljudi koji nas vole, ljudi koji prate Lisinski i koji nikad od Lisinskog nisu odustali. Ja sam i skladatelj i dirigent, u stvari se dosta malo u Zagrebu zna u stvari što se radim i gdje se sve događaju te izvedbe i onda smo se u stvari dogovorili da odeberemo jedan od orkestara s kojima sam puno radio u životu, to je Wiener Konzertverein orkestar koji su baš izvodili moje skladbe. Upoznao sam ih upravo zahvaljujući dvorani Lisinski, 2005. sam dobio nagradu, dakle još kada se događalo natjecanje skladateljsko koje je organizirala dvorana Lisinski. Dobio sam nagradu u okviru nagrade, što mislim da je bilo divno i što bih volio da se ponovo možda dogodi. Koncert koji ćemo raditi posvećen je Dori Pejačević i njezinim djelom, no održat će se 4. ožujka 2023. što mislim da je jedan vrlo zanimljiv datum, obzirom na to da će 100. obljetnica smrti Dore Pejačević biti upravo 5. ožujka 2023. Ja sam nekako znala da dolazi ta 100. obljetnica smrti Dore Pejačević, koja je jedan apsolutno unikatni, čak mi je žao reći ženski lik jer ne želim zapravo toliko sortirati u ženske kompozitore, mada su oni naravno ženske kompozitorice u vrijeme kada je Dora djelovala još uvijek bile zapravo rijetke i tek su se na neki način probijale. Dora Pejačević je svakako unikatni lik ne samo na području hrvatske kulture, hrvatske umjetnosti, već na području zapravo te jedne srednje evropske i evropske kulture i umjetnosti. U ime orkestra i njegovog šefa dirigenta i glazbenog direktora, maestra Semjona Bičkova, želio bih vam reći koliko smo uzbuđeni što se vraćamo u vaš prekrasan grad i vašu izvrsnu koncertnu dvoranu Vatroslava Lisinskog. Nismo svjesni.